Tako je Marija bila lijepa, da su se za njom jagmile pčele. A kad bi časkom prestala s poslom, na njene ruke one bi sjele. Jer te su ruke nosile Krista, iz njih je slatko jeo i pio. Pčele su znale da med je njihov, djetetu Božjem posebno mio. Zum, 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 zum. Bile su tužne što žive malo i što im krila ne traju duže. One bi htjele barem još jednom Isusu ljubav s medom da pruže. Zato i Gospa vječnima stvori u svijeći ljubav korim bijela. Jer što su svijeće na oltaru, nego rojevi usnuli pčela. Zum, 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 zum.